Jeste li ikada pronašli zanimljivu nekretninu na nekom od internet oglasnika, ali ste ubrzo primijetili da tu istu nekretninu oglašava nekoliko različitih agencija i to po vrlo različitim cijenama? Što se tu događa? Tko tu igra kakvu ulogu? Prodavatelj, kupac ili možda posrednik? Zbog čega dolazi do razlike u tim cijenama i kako to izgleda u očima kupca? Pogledajte ovaj video i otkrit ću vam detalje koje sigurno niste znali. Nije rijetkost da se u Hrvatskoj jedna ista nekretnina oglašava po različitim cijenama na nekom od internet oglasnika za nekretnine. Međutim, to je realnost, to se zaista događa, sigurna sam da ste to svi vidjeli. Međutim, to je nešto što se događa i što, nažalost, nije dobro, naročito nije dobro za onoga ko kupuje nekretnine jer se stiče dojam nekakvog nesklada na tržištu. O ovoj temi ću danas pričati, ostanite s nama, ja sam Jasminka Fišer-Gavranović iz agencije Alfa nekretnine iz Vodica. Kako u stvari dolazi do tih razlika koje se pojavljuju kod oglašavanja jedne te iste nekretnine? Je li to neki trik ili greška ili tko tu u stvari što radi? Da li je tu nešto kriv prodavatelj ili možda posrednik? Kako na to gleda kupac? Ovdje ću detaljnije objasniti kako se te stvari događaju iz perspektive prodavatelja, posrednika i kupca. To što je jedna ista nekretnina oglašena od nekoliko različitih agencija, to je nažalost zato što niti jedna od tih agencija nema ekskluzivni ugovor za prodaju za tu istu nekretninu, ali to je sad neka druga tema i to ćemo obraditi u nekom drugom videu, a sada nastavljamo govoriti o tome da je ista nekretnina oglašena po različitim cijenama. Iz perspektive prodavatelja, prvi razlog nesklada u cijenama i tog problema je taj što mnogi prodavatelji u stvari angažiraju više agencija koje će prodavati njihovu nekretninu, pa se nerijetko događa da na tržištu postoji na desetke različitih agencija koje prodaju jednu te istu nekretninu. Tom istom prodavatelju nije važno tko će prodavati nekretninu. Njemu je samo važno da se nekretnina proda i on će platiti proviziju onome tko proda nekretninu. Tako da nekako ti prodavatelji baš previše ne mare o tome kako agencija prodaje, kako se oglašava, po kojoj cijeni. Važno im je samo da se što prije proda. U praksi vam to izgleda ovako. Prodavatelj jednostavno gubi pregled nad time kome je uopće dao svoju nekretninu u prodaju i kad želi spustiti cijenu nekretnine, on obavijesti samo prvih nekoliko kojih se sjetio. Jer kako oni sami kažu, ko će se od sve pamtiti i ko će to sve kontaktirati. To su njihove riječi. I sad se događa da one agencije koje su dobile tu najnoviju cijenu, ajmo reći spuštenu cijenu, one su je promijenile i vi vidite na oglasniku da je promijenjena nova cijena, a one agencije koje nisu znale za novu cijenu jednostavno su ostavile onu cijenu koju su imali, onu staru cijenu koja je veća od ostalih. Evo, to je jedan razlog. I tako dok prodavateljima baš te obavijesti o spuštanju cijena ne znače mnogo, nama posrednicima je to jako važno, jer ako mi, na primjer, nismo dobili obavijest o spuštanju cijene, naša će cijena biti na oglasniku i dalje veća i to jednostavno znači da nam se neće javiti niti jedan kupac, nego će se javiti onoj agenciji koja ima nižu cijenu. To su problemi koje mi doživljavamo, ali o tome ću više govoriti u istom ovom videu kad budem govorila o razlozima iz perspektive posrednika. Nadam se da će ovaj moj video ponekad vidjeti možda i neki investitor i prodavatelj, jer sada imam jedan praktičan savjet broj 1 za sve investitore i prodavatelje. Ako već se odlučite dati svoju nekretninu u više različitih agencija, bilo bi dobro da
svaku agenciju na vrijeme obavijestite o spuštanju cijene. Nažalost, kupci ponekad smatraju da je greška agencije i da agencije svojevoljno mijenjaju te cijene, a možda nisu svjesni da problem dolazi od strane prodavatelja. Drugi razlog nesklada u cijenama, koji je možda malo manje poznat, se javlja kod nekretnina koje se još grade, znači koje su još u izgradnji, i tada prodavatelji formiraju svoje cijene po kvadratnom metru, a da nemaju još izračunatu korisnu vrijednost površine nekretnine. To je onaj izračun i ona površina sa koeficijentima koju izračunavaju arhitekti u svojim etažnim elaboratima i po kojoj se u stvari formira konačna prodajna cijena. Kod tih nekretnina u izgradnji gdje se cijena formira po kvadratnom metru se isto zna dogoditi problem kod oglašavanja, jer neka agencija je možda dobila nekakav podni izračun, to je ona maksimalna površina, a u tijeku gradnje je možda neka druga agencija dobila od prodavatelja nekakav novi izračun, tako da se zna dogoditi da se za istu nekretninu samo zbog tog obračuna po kvadratnom metru zna dogoditi da je ista nekretnina objavljena po različitoj cijeni. Dodatni problem kod nekretnina u izgradnji i obračuna cijena po kvadratnom metru je taj što površine koje se dobiju u konačnom etažnom elaboratu budu malo izmijenjene u odnosu na prvotni idejni projekt. Tako površine stana sa njegovim pripacima, tipa vrt ili parkirno mjesto, budu malo promijenjene u odnosu na te neke prvotne izračune i to onda dodatno stvara mali nesklad i probleme kod oglašavanja i tih nesretnih različitih cijena. Kod završenih, potpuno gotovih nekretnina situacija je puno jasnija. Tu imamo gotov etažni elaborat, imamo točne izračune i po toj korisnoj vrijednosti površine nekretnine se obračunava po kvadratnom metru i dobije se konačna cijena nekretnine. Sada imam praktičan savjet broj 2 za investitore i prodavatelje. Kada se radi o nekretninama koje su u izgradnji, tu često dolazi do promjena površina između idejnog projekta i konačnog etažnog elaborata. Da bi se izbjegle razne nesuglasice kod oglašavanja i razni problemi koji se s tim događaju, bilo bi dobro da se za svaku takvu nekretninu u izgradnji oformi jedna konačna cijena kao da je nekretnina već završena, umjesto da se formira cijena po kvadratnom metru. Takvu konačnu prodajnu cijenu treba javiti svim agencijama i onda neće doći do pojave raznih različitih cijena za istu nekretninu. I to će naravno olakšati komunikaciju i sa posrednicima i sa kupcima. Sada ću malo govoriti kako to sve izgleda iz perspektive posrednika. Svaka agencija za promet nekretnina koja je dobila u prodaju, odnosno potpisala ugovor o posredovanju za prodaju određene nekretnine s prodavateljem, želi tu nekretninu prodati što prije. Međutim, ona ima dogovorene uvjete i ona može oglašavati samo onako kako se dogovorila u startu s prodavateljem. Čuli ste već da agencije često nisu obavještene o promjenama cijena i moram reći, ja kao posrednik, nije nam to drago i često je to baš frustrirajuće kad vidite jednu istu nekretninu koju prodajemo mi i neke druge agencije i onda vidite da neka druga agencija ima nižu cijenu. Znači, to se ne bi trebalo događati. Uvijek je dogovor sa prodavateljima da sve agencije trebaju iskazivati istu cijenu. Ali u ovakvim slučajevima, kada baš mi, na primjer, vidimo da druga agencija ima nižu cijenu iste nekretnine, odmah zovemo prodavatelja i pokušavamo vidjeti o čemu se radi. I znate što se dogodi? Kad ga mi pitamo zašto ovi imaju ovu cijenu, a mi ovu, on vam nama kaže, ma stavite i vi tu cijenu,
zaboravio sam vam javiti. Ma, ko će sve agencije obavještavati? Evo, to su vam njihove riječi. I sad, da nismo obratili pažnju i da nismo na vrijeme uočili tu razliku, naša bi cijena ostala viša, druge bi agencije imale nižu cijenu i mi bi naravno propustili priliku da nam se itko javi, itko od potencijalnih mogućih zainteresiranih kupaca. Zato posrednici moraju često ulagati dodatno vrijeme i trud i kontaktirati prodavatelje i provjeravati tuđe oglase da bi ustanovili pravu informaciju. Ne želimo nikako dovesti kupce u nekakvu situaciju da se pitaju šta se sad ovo događa, tko je tu kriv i tko tu formira u stvari cijene. Svakoj agenciji je važno da informacije prema kupcu budu točne i da cijene budu ujednačene. Ali evo, vidjeli ste, ima više razloga zbog toga to nije tako. U svakom slučaju, mi ako ne dođemo do prave informacije preko prodavatelja, mi gubimo kupca jer jednostavno svaki kupac će nas zaobići ako vidi da imamo višu cijenu. Zašto bi nam se javio kad neka druga agencija ima nižu cijenu? A sada dolazimo do onoga što svi najviše primijete, a to je kako to sve skupa izgleda iz perspektive kupca. Znamo već kako to sve izgleda u očima kupca, kad vide sve te različite cijene. Prvo što pomisle, tu je nešto sumnjivo, ova agencija diže cijene, ova želi zaraditi više, a u stvari to nikako nije slučaj i to jako šteti imidžu agencije. A u stvarnosti, čuli ste već, agencija možda samo nije bila pravovremeno obavještena o promjeni cijene ili možda nije imala točnu kvadraturu po kojoj bi obračunala cijenu. Takve situacije, nažalost, dovode do toga da kupci jednostavno uopće ne kontaktiraju onu agenciju koja ima istaknutu višu cijenu i jednostavno dolazi do nekakve opće konfuzije. Sigurni smo da često kupci pomisle da agencije nisu transparentne i da vjerojatno vlada nekakvo nejasno pravilo na tržištu, a to jednostavno može dovesti do nepovjerenja u sve agencije i općenito u tržište nekretnina. I da zaključimo ovu tešku temu, neujednačene i različite cijene iste nekretnine na oglasnicima, čuli ste već, mogu biti rezultat nesporazuma i propusta između komunikacije prodavatelja i agencije, a nikako nikakvih namjernih manipulacija i obmana. Ključno je da prodavatelji budu ažurni u obavještavanju svih agencija o promjenama cijene njihove nekretnine, a isto tako je važno da agencije pravovremeno izvrše promjene na oglasnicima, kako bi se osigurala jedna preciznost i kako bi se osigurao kredibilitet na tržištu. Ako ste kupci, morate znati da nije uvijek sve rezultat nekakve prijevare, nego jednostavno trebate nazvati agenciju i provjeriti cijelu situaciju. Kupci žele sigurnost, prodavatelji žele najbolju cijenu, a posrednici balansiraju između ta dva svijeta. Budite informirani i javite se upravo nama.